Agresija JNA i srpskih postrojbi Lika 1991-1992 naziv je knjige koja je predstavljena u Gospiću u samostalnoj narodnoj knjižnici u organizaciji Državnog arhiva u Gospiću i Hrvatskog memorialno-dokumentacijskog centra Domovinskog rata. Ante Nazor, ravnatelj spomenutog centra, kaže da je ova knjiga izuzetno opremljen zbornik neprijateljske dokumentacije koji govori o te dvije godine Domovinskog rata, odnosno početka agresije na Hrvatsku. To je nastavak našeg serijala Dokumenti iz Domovinskog rata koji se odnosi na neprijateljsku stranu i praktično je kroz ove dokumente vrlo jasno se vidi što je bio cilj velikosrpske agresije, da je JNA bila zapravo provoditelj te velikosrpske politike i na temelju tih dokumenata možemo jasno zaključiti tko je agresor, što je bio cilj, na koji način su to htjeli ostvariti. Uostalom im same korice knjige i samih korica knjige vidi se da je cilj bio Gospić i da je to trebao biti dio te velike Srbije. Zbornik obuhvaća dokumentaciju od najniže do najviše razine vojne organizacije kroz koju se može promatrati njihovo naoružavanje, struktura djelovanja, borbena djelovanja, vrlo detaljno i precizno s imenima. To su dokumenti koji su ostali zapljenjeni, znači nakon operacija Bljesak i Oluja, konkretno za ovu situaciju nakon operacije Oluja, i praktično ono što oni nisu stigli pokupiti u toj brzini, ostalo je evo na raspolaganje, dakle nama, da na temelju tih dokumenata možemo rekonstruirati prošlost. I ono što je najvažnije u svim ovim nastojanjima da se relativizira odgovornost, da se zanemari ko je zapravo počeo rat, ovi dokumenti dođu kao sjajan dokaz našoj tezi da ovo nije bio građanski rat, nego klasična agresija s ciljem pripajanja dijela teritorija Republike Hrvatske Republici Srbiji. Nazor u svemu ovome vidi i nešto što ima veze s aktualnom rezolucijom Vijeća Europe u kojoj se izjednačavaju zločini komunizma i fašizma. Vrlo je zanimljivo, dakle, u kontekstu i ovih dokumenata, ove zločine su počinile postrojbe sa zvijezdom petokrakom i ne može mi niko tvrditi nakon Domovinskog rata, a naravno i nakon poraća 45. godine, da zvijezda petokraka nije sporna u Hrvatskoj, sporna je itekako, upravo i ova agresija na Hrvatsku 91. godine potvrđuje koliko je ta petokraka sporna. Ima li ona i svojih svjetlih strana, momke koji su zaista se borili protiv fašizma, uvijek ću poštivati i momke iz Splitskog partizanskog odreda koji su ustali protiv nje, ali konkretna situacija, dakle, kad govorimo o simbolima, ne može niko reći da nije sporna. Upravo i ova knjiga pokazuje zašto je to tako. Nazor smatra da će upravo stanovništvu ovoga kraja biti zanimljivo čitati podatke o onome kako je neprijateljska strana gledala na događanja 1991. i 1992. godine na ovom prostoru. Zbornik je bogat temama, spoznajama i podacima nužnima za shvaćanje velikosrpske agresije na Liku i Hrvatsku. Pozvao je sve čitatelje i znanstvenih krugova, ali i javnosti da posegnu za ovim dijelom i temeljito ga prouče. U Gospiću se održao stručni seminar pod nazivom Arhivi i nakladništvo, izvori baština publika, s ciljem promoviranja arhiva i njihove izdavačke djelatnosti u široj javnosti. Program stručnog seminara obuhvatio je više tema vezanih u izdavanje povijesnih izvora i nakladničke teme. Osim toga, obuhvatio je i nakladničke aktivnosti baštinskog sektora, potencijale arhivskih ustanova i zbirki te kreativne i inovacijske mogućnosti. Ikarus Hrvatska je partner na europskom projektu Kreativne Europe, Kreativni arhivi, i u okviru toga smo evo ove dvije godine organizirali nekoliko seminara i aktivnosti na promociji arhivske djelatnosti, arhivskih izvora, kreativnom predstavljanju baštine. Ovdje nam je tema u Gospiću nakladništvo, evo Državni arhiv u Gospiću nam je domaćin. Zašto baš Državni arhiv u Gospiću? Zato što je to jedan od arhiva koji ima jako bogatu nakladničku djelatnost. Evo ja sam naučila ovdje da su oni čak najveći nakladnici u Lici. Znači evo, okupili su se ljudi iz arhiva, muzeja, knjižnica, udruga, akademske zajednice, evo, i priča se o nakladništvu, odnosno izdavaštvu, ne samo u arhivima, nego u kulturnom i baštinskom sektoru, kako međusobno surađivati, koji su primjeri dobre prakse, kako se možemo
međusobno bolje povezati, umrežiti, kako se možemo bolje predstaviti široj javnosti. Arhivi i srodne baštinske ustanove zbog ograničenih resursa najčešće sami pripremaju svoje publikacije, bez stručnih znanja iz područja nakladničke industrije, te nemaju mogućnost šire distribucije i javne promocije svojih izdanja, pa izdavačka djelatnost arhiva i njihova izdanja zato često ostaju nepoznati široj publici. Takvih seminara znači nekako umrežiti i povezati tu baštinsku zajednicu, prenijeti neka dobra iskustva kako naša međusobno tako i iz međunarodne prakse i zajedno raditi evo na nekakvom razvoju nove publike. Ova inače ideja cijelog tog programa Kreativne Europe je u tome znači kako kreativno predstavljati povijesne izvore, kulturnu baštinu i kako dovesti nekakvu novu publiku u takve ustanove. Suvremeni arhivi djeluju kao otvorene ustanove dostupne svim korisnicima, koje aktivno pridonose kulturnom životu i oblikovanju identiteta zajednice u kojoj djeluju te privlače raznoliku publiku. U skladu s time njihovi su programi i aktivnosti uvelike usmjereni na praćenje suvremenih društvenih izazova i trendova. Ideja je napraviti i osmisliti takve programe koji će se povezati s lokalnim zajednicom, njih uključiti u naš rad. Znači ne raditi programe samo za znanstvenike, nego evo za ove od djece u školi do lokalnih zajednica, udruga, pokazati što se tu ima. Evo jedan primjer tu vidite iza mene, Topoteka, virtualna platforma koja je razvijena u jednom ovakvom projektu. To je jedna međunarodna platforma na kojoj se okuplja gradivo i zajednice, predstavlja, potiče ih se za istraživanje izvora. Evo, Državni arhiv u Gospiću je pokrenuo lani Topoteku lika, tako da i vi sudjelujete u toj priči. Znači, nama je cilj razvijati takve alate, takve programe, da nekako uključimo i lokalnu zajednicu i obrazovne ustanove i znanstvene ustanove u taj naš baštinski svijet i da zajedno napravimo nekakve programe za širu javnost i za ciljane korisničke skupine. Vjerovali ili ne, evo, više nego prije, mada to tako ne izgleda, zato što su se i arhivi kao i muzeji i knjižnice već zadnjih 10 godina okrenuli takvim programima. Kao što vidite, u arhivima možete naći sada i predavanja, i izložbe, i nekakve knjige za djecu, i ovakve na internetu platforme, virtualne izložbe. Znači, trudi se takve programe i raditi više i usmjeriti upravo prema takvoj publici. Organizacijom zajedničkog stručnog skupa, arhiva, baštinskih ustanova i nakladnika želi se potaknuti razmjenu znanja o baštinskom nakladništvu, povećati kompetencije arhiva i potencijale predstavljanja arhiva i arhivskih izvora u široj javnosti. Također, ovakvim se aktivnostima podiže svijest javnosti o radu arhiva, zaštiti pisane kulturne baštine i predonosi popularizaciji lokalne povijesti. Stalan porast broja stanovnika i sve veća upotreba pitke vode u najrazličitije svrhe utječe na njezine količine koje su nam na raspolaganju i izvore koji se iz svih tih razloga sve više prazne. Zato njezino kvalitativno i kvantitativno stanje postaje zabrinjavajuće, čemu pridonose i klimatske promjene. Bile su to ujedno i glavne teme 5. međunarodne konferencije pod nazivom Voda sutra, koju je u Sloveniji u Rogaškoj Slatini organiziralo slovensko društvo Vodna agencija. Dio te konferencije održan je u Hrvatskoj. Suorganizator je u Karlovcu bio slatkovodni akvarij Aquatica. Voda je velika tema na globalnoj razini, počelo se raspravljati o vodi i problemima vode. Evo, nedavno se Aquatica uključila u svjetsku mrežu muzeja vode pod pokroviteljstvom UNESCO-a, jedan smo od 70 muzeja vode u svijetu. I upravo iz toga razloga počeli smo sa brojnim aktivnostima u području promocije očuvanja pitke vode i dostupnosti pitke vode za sve stanovnike naše planete. Danas smo domaćini te konferencije na kojoj će međunarodni stručnjaci
stručnjaci iz Hrvatske, Slovenije, Srbije, Izraela razgovarati o opasnostima za pitku vodu, o problemima onečišćenja, mogućnosti reciklaže vode i njezine upotrebe u najširem smislu. Samim tim što je slatkovodni akvarij akvatika neka vrsta velikog muzeja vodnog svijeta koji danas živi u jedinstvenom karlovačkom hidrografskom čvoru s četiri velike rijeke i nizom manjih, ali za pitku vodu značajnih vodotoka, ostvaruje veliku ulogu u edukaciji o značaju pitke vode i njezinom očuvanju. Akvatika se od samog osnivanja ustanove bazirala na potrebu, na razgovore o očuvanju okoliša, naravno primarno o očuvanju prirodnih staništa naših slatkovodnih vrsta riba i ostalih organizama koji u njoj žive. Međutim, širimo naše teme jer je upravo rad na očuvanju okoliša, edukaciji posjetitelja ono na čemu treba raditi da bi sva ta priroda ostala sačuvana za buduće generacije. Konferencija je ukazala i na najvećeg onečišćivača prirode, a time i vode. To je zasigurno čovjek. Znači, antropogeni utjecaj okoliša čovjeka na okoliš, najopasnija je stvar na zemlji, kako i za cijelu planetu, tako i za vodu. Bez vode se ne može živjeti, a čovjek je taj koji najviše zagađuje okoliš. Sudionici pete konferencije Voda za sutra posjetili su i karlovački pročistač otpadnih voda. Mali poljoprivredni posjedi ipak nisu prošlost i u ovu jesen su dali plodove zemlje kao i nekada, bilo za tov i uzgoj blaga, bilo kao živežne namirnice. Doduše, sve je to skromno i u malim količinama. Tako je i u domaćinstvu Franje Ladića iz Rečice, čiji je kukuruz odlično rodio. Traktorski berač izbacivao je prekrasne zlatno-žute klipove kukuruza koji će biti pospremljeni u ambar. Takva je poljoprivredna proizvodnja potpomognuta i državnim poticajima. Poticaj se dobio oko 700 kuna po hektaru. Ili, i onda se tako posije, tako da se pokrije, bar umjetni gnoj i sjeme se pokrije. I zemlja se obrađuje i onda to nešto je. A dok nije bilo poticaja, to bilo loše, jako loše. Trava isto kad se pokosi, se dobije poticaj. Zato ljudi obrađuju, ovi mladi sve više obrađuju. Prijavili su se u te OPG-e i sve više obrađuju zemlju. Kako kaže, ovo je i dobra nadopuna skromnoj mirovini. Franjo procjenjuje da bi se pod određenim uvjetima isplatilo intenzivnije bavljenje poljoprivredom. Ko bi imala veliko, možda se bi isplatilo. Ko bi imala veliko, znaš, ko bi imala 10 hektara, 20, 50 hektara, tima bi se isplatilo, sigurno. A trebaš i strojeve imati za to, isto velike onda. Nemeš sa ovako malim traktorima, to ne dolazi obzir. Rečica je nekada bila poznati poljoprivredni i stočarski kraj. Seljaci su dobro živjeli od prodaje mlijeka i stoke, nabavljena je mehanizacija. Danas su traktori i drugi poljoprivredni strojevi neiskorišteni, štale su prazne, a taj nekadašnji veliki poljoprivredni proizvođač sada sve prehrambene proizvode kupuje, malo toga ima u vlastitom dvorištu. Tek njegov stari stanovnik ovog dijela Pokupske doline obrađuje nešto vlastite zemlje poput Franje Ladića. Nema ni muznih krava, mljekarstvom se bavi tek pokoje seosko domaćinstvo. A krave nema niko, jer je mlijeko jeftino, kunu i pol, do 2 kune najskuplje. I ko će to davati? Kisela voda je skuplja od mlijeka. To neće, a u štali može biti i subotom i nedeljom, 3 puta na dan može biti kod krave. I zato su ljudi ustali. Mladi to uopće nete, nešto ovi još ima, nešto par krava tu u Rečici. Poljoprivredna je proizvodnja u Rečici, Pokupskoj luki, Zamršu, Čišljaviću i drugim mjestima Pokupske doline zapuštena, a nekada se u ovim selima dobro živjelo baš na seoskim gospodarstvima.